Kako se približava kraj ljeta, tako se za neke biljke bliži kraj sezone, a isto tako beru se i posljednji plodovi paradajza. Paradajz je biljka koja je dosta osjetljiva na magle i mraz, tako da je to zadnji rok da se poberu svi dozreli plodovi, no do toga imamo još nešto vremena. Ali cijeli proces uzgoja paradajza ne prolazi uvijek tako glatko, jer mnogo toga u tom periodu može poći naopako. Naravno, neke se pogreške mogu i popraviti, a neke nažalost ne mogu, ali važno je zapamtiti osnovne uzgojne postupke. Ukoliko ste redovno pratili naše video savjete, mogli ste utjecati na mnogo situacija i popraviti ih na vrijeme, pa čak i preventivno spriječiti. Ukoliko ste novi na našem kanalu, bilo bi dobro da pregledate našu video kolekciju i možda saznate nešto novo o uzgoju različitih biljaka. Ukoliko već niste, možete i zapratiti naš kanal, a klikom na zvonce osigurati ćete sebi obavijesti o svakom novom videu. Bitno je i napomenuti da je praćenje našeg kanala i video savjeta za sviju besplatno i uvijek dostupno. Također možete malo i pročitati komentare ispod videa koji vas zanimaju, gdje mnogi vrtlari dijele svoja iskustva, a možete naravno postaviti pitanje koje vas muči. A sada da se vratimo temi i spomenemo nekoliko češćih problema koji vam mogu pokvariti iščekivanje savršenog uroda paradajza. Prvo što je vrlo bitno jeste da odradite kontrolu pH vrijednosti zemljišta, pogotovo ako na istom zemljištu duži niz godina imate vrt. To je najbolje odraditi u za to predviđenoj ustanovi. O toj temi imate naravno i poseban video na našem kanalu, a također imate video kako sami pomoću jednostavnih sastojaka poput sode, bikarbone i octa možete da saznate pH vrijednost vašeg zemljišta. Ukoliko vam se prilikom uzgoja paradajza dogodilo da je vaša biljka bujna, ali razvija vrlo malo plodova, jednostavno je rješenje. Paradajz tada vjerovatno dobiva previše azota ili dušika, a premalo fosfora, što potiče razvoj zelene mase na štetu cvjetanja i formiranja plodova. Izaberite gnojivo sa balansiranim razinama 3 osnovna elementa, primjerice NPK 10-10-10, gdje je srednja brojka, to jest fosfor, veća od prve brojke, to jest azota. Primjerice NPK omjer 2-3-1. Ove godine čest problem jeste bio i to što cvjetovi otpadaju prije nego što se formiraju plodovi. Najčešći krivac je prehladna voda kojom ih zalijevate, jer paradajz je ipak biljka čija je pradomovina subtropska Srednja Amerika, pa im za razvoj ploda treba toplina. Problem je lako rješiv ako izbjegavate zalijevanje hladnom vodom. Hladno vrijeme također može prouzrokovati uvijanje listova, što ipak neće utjecati na kasniji rod. Ovo je također jedan od razloga zašto ne treba žuriti sa presađivanjem paradajza u vrt u rano proljeće. A za isto krivac također mogu biti previsoke temperature zraka ili izloženost suncu, a to naravno možemo spriječiti zasjenjivanjem biljaka. Čest problem je to kada paradajz ima previše nabora i nije pravilnog oblika.
To se često događa kada su noći hladne u vrijeme formiranja plodova. Možete odabrati sorte koje su otporne na takvu vrstu deformacije. Premda su i deformisani plodovi nesavršenog oblika jednako dobri za jelo. Tako da to, kada se radi o uzgoju za vlastite potrebe, nije prevelik problem. A da li ste imali problem sa napuknutim paradajzom? To znači da u vrijeme formiranja plodova njihov korijen nije dobijao ujednačene količine vode. Prevelika količina vode koja odjednom krene kroz stabljiku paradajza pa do plodova može napuhati plod poput balona koji onda pukne. Umjesto svakodnevnog površnog zalijevanja, radije 1 ili 2 puta sedmično dobro natopite tlo oko biljaka, tako da korijen može sam uzeti onoliko vode koliko mu i kada zatreba. Ima li vaš paradajz omekšalu trulu mrlju na svom kraju, to jest na dnu? To znači nedostatak kalcija u tlu. Najčešći uzrok je neujednačeno zalijevanje, od prejakog do slabog, što biljci onemogućava korištenje kalcija iz tla. Testiranje tla vam može pokazati nedostaje li u njemu kalcija, a gnojiva koja se koriste za dohranjivanje paradajza obično sadrže i kalcij. Ovakav paradajz, ukoliko je riječ o manjim mrljama, također je jestiv ako im se izreže taj truli dio. Biljka tokom dana, kada su visoke temperature zraka, nije u mogućnosti iz tla uzeti dovoljnu količinu kalcija, iako ga u tlu ima dovoljno. Tada se okrećemo folijarnoj prihrani, to jest prihrani biljaka preko lista. A tu su naravno i bolesti. Jesu li u vašeg paradajza listovi požutjeli? Premda zdravo tlo sadrži brojne mikroorganizme, gljivice i bakterije mogu prouzrokovati bolesti na paradajzu. Oboljele biljke ne mogu se spasiti, pa se pobrinite da spriječite ponovnu pojavu bolesti. Najprije izbacite oboljele sadnice iz vrta. Nemojte ih stavljati u kompost, nego ih po mogućnosti spalite. Pazite na plodored i nemojte saditi paradajz, paprike i slično plodovito povrće na isto mjesto u vrtu najmanje 3 godine. A ukoliko listovi paradajza po sebi imaju pjege, najvjerovatnije su prouzrokovane od strane insekata koji se najčešće nalaze na poleđini listova, kao i lisne uši. Poprskate li biljku temeljito vodom iz vrtnog crijeva, otpasti će i ti insekti. Ako to ne pomogne, pokušajte sa nekim insekticidom koji se rastapa u vodi. A naravno, na našem kanalu imate mnoge video savjete kako se riješiti pojedinih insekata iz vašeg vrta i sa vaših biljaka na prirodan način. Ukoliko vaši plodovi paradajza imaju svijetle mrlje, to se može dogoditi ako ste pokidali sve zaperke i uklonili previše listova i zelene mase odjednom, koja bi ih inače štitila od prejakog sunca. Nemojte previše ogoljeti vašu biljku. Otpadaju li plodovi vaših biljaka prije zrenja? Za tu pojavu također ima mnogo razloga. Moguće je da su vremenski uslovi bili nepovoljni, a na to također utječe prerano uklanjanje listova sa stabljike. Naime, listovi biljci trebaju kako bi vršila proces fotosinteze i kako bi usvajala hranjiva. Kada svi plodovi na jednoj rodnoj grani dobiju svoj finalni oblik ili kada sazore, tada možete ukloniti sve listove oko te rodne grane. Nakon što ste pobrali plodove sa prve rodne grane, a plodovi na drugoj grani su oblikovani ili zreli, nastavljate sa uklanjanjem listova. Taj proces nastavljate dalje laganim tempom, postepeno, sa svakom narednom rodnom granom kako sljedeći plodovi dozrijevaju. O svim ovim problemima, a naravno i mnogim drugim temama vezanim za paradajz i drugo voće i povrće, imate posebne video savjete na našem kanalu.
Pozivamo vas da pregledate sadržaj našeg kanala i uvjerite se zašto nas trebate zapratiti i naravno redovno pratiti savjete koje nesebično sa vama dijelimo. Trudimo se da sve objasnimo na način da i početnici mogu razumjeti uzrok nekog problema, način borbe sa istim i kako da to preventivno spriječite. Ukoliko se odlučite postati dio naše male zajednice, javite nam se u komentar, pišite o vašem vrtu i bilo čemu što vas zanima. Nadamo se da je ovaj video bio koristan za vas kako bi u narednoj godini na vrijeme reagovali i uzgojili zdrave biljke sa mnogo lijepih plodova. Mi se zahvaljujemo svima vama koji nas redovno pratite i družite se s nama svakodnevno. Želimo vam ugodan ostatak dana.